Pič Aleksandra Nikolić i Filip Car šokirali su javnost večeras kada su se uključili u uživo prenos na TikTok društvenoj mreži. Oni su odigrali čuveni meč, u kom su uzeli dosta novca od svojih pratilaca. Aleksandra Nikolić pred sam kraj live prenosa objasnila je u kakvom je odnosu sada sa carem, te potvrdila da su se pomirili po svemu sudeći, Aleksandra je procvetala nakon pomirenja, što se da zaključiti i na osnovu njenih fotografija na Instagramu, a sada je obradovala brojne fanove snimkom, koji je podelila. Naime, pobednica zadruge šest je odlučila da se ponovo transformiše, te je otišla na remont i rezultat podelila putem društvenih mreža. Napravila je pletenice i uradila trepavice kao i trajnu šminku, a onda ispozirala za pratioce. Da li je ova promjena zbog Filipa cara, ostaje da ispratimo. Za najnovije vesti kliknite zvon like i subscribe.